Izvan raspravno vijeće Županijskog suda u Zadru jučer je preinačilo odluku suca istrage o određivanju pritvora petorici mlađih punoljetnika, koje tužiteljstvo tereti za silovanje 15-godišnjakinje. Budući da je mjera opreza zbog opasnosti od utjecaja na svjedoke zamijenjena istražnim zatvorom, sva petorica sinoć su pritvorena. Sa Županijskog suda poručuju kako odluku nisu donijeli pod pritiskom javnosti, no unatoč njihovoj odluci i danas se prosvjedovalo pred zgradom suda. Dio zadarske oporbe okupljene pod nazivom Zadarski blok pred Zadarskim je sudom iskazao revolt protiv, kako tvrde, sramotnih odluka hrvatskog pravosuđa. Pravda ima povez preko očiju. Ona kad neko dođe pred nju ne vidi kako je taj neko obučen niti s kojim se autom dovezao. Sa Zadarskim sudom tvrde je suprotno. Taj sud radi loše. Taj sud radi tako da njegove odluke jako loše utječu na društvo. Proizvodi njihovih odluka su ovi događaji. Pozvali su građane da reagiraju na nepravdu. Okretanjem glave, kažu, postajemo sudionici. Što je došlo u ovo društvo, ljudi? Jeste vi svjesni toga? Evo vam pola grada sidi tamo na Kalelargi, nikoga ne zanima. Nikoga ne zanima, radi toga ta djeca se sakrivaju. Niti jedna žrtva nije kriva. Naravno, ta nepravda se onda provlači kroz pravosuđe koje ima svoj problem sa korupcijom, sa politikanstvom, ne osigurava jednake mogućnosti. Pravosudni sustav, tvrde organizatori okupljanja, počinje funkcionirati tek na pritisak javnosti. Zbog toga je, kažu, preoblikovana odluka suca istrage, a petorica osumnjičenih pritvorena.